Dnevno odigra oko 180 godina. Svako radno mjesto koje AI makne je zapravo dobro da je maknuo. Pametan čovjek se toga ne bi trebao bojati. Jednaka pravila vrijede u pravom svijetu kao i u tako jednoj kompleksnoj simulaciji kao što je Dota 2. Ja sam Vedran Vekić, voditelj Data Science odjela u Stiri. Vi gledate Level 8. To je dosta široko područje umjetna inteligencija i interdisciplinarno. U svijetu računarstva AI smatramo set komponenti i algoritama koji omogućuju računalima da imitiraju neke kognitivne procese čovjeka i da možda uče na način kao što malo dijete, kao što čovjek uči u ranim danima. Najveće postignuće u tome, upravo u sferi e-sportsa i gaminga, tvrtka OpenAI sa svojim OpenAI 5 sustavom koji je igrao možda najrelevantniju današnju multiplayer e-sports igru Dota 2 i na razini da je pobijedio tadašnje važeće prvake u The International OG, momčad OG. Istaknuo bi da je to ogromno postignuće specifično zbog toga što je Dota 2 iznimno kompleksna igra sa ogromnim brojem stupnjeva slobode gdje svaki od 5 igrača na svakoj momčadi ima ogroman izvor informacija sa karte i može poduzeti niz koraka, kretati se u svim mogućim smjerovima, poduzeti neke akcije. Sustav koji je OpenAI istrenirao je krenuo kao tabula rasa, znači kao dijete koje ne zna ništa o ničemu, sve prazno. Trenirao je koristeći ogromne računalne resurse, oko 256 igračkih kartica, oko 3000 CPU-a, da bi ubrzano igrao igru sam sa sobom, sam protiv sebe i usavršavao se. Dnevno odigra oko 180 godina i tako je kroz par tjedana tog treniranja u travnju ove godine pobjedio moguće najjaču ljudsku momčad u toj igri. To bi istaknuo kao sigurno najveći napredak umjetne inteligencije. Postoje nekakve restrikcije, ali ipak je potpuno impresivno što su uspjeli postići. U tako malo istraživačkog vremena, imali su možda 2 godine ukupno od same ideje idemo uzeti Dotu 2 do toga da su pobijedili prvake. To je potpuno netrivijalan rezultat. Očekujem da će ta ekipa iz OpenAI i sličnih tvrtki sigurno u budućnosti možda se neće više baviti Dotom 2 konkretno, možda nekom drugom igrom, možda nekim problemom iz stvarnog svijeta i da će to riješiti u stvarno kratkom roku sa ogromnim uspjehom. Takav sustav se onda u budućnosti može transferirati na neke, ajmo reći, probleme iz pravog svijeta koji nisu gaming, jer jednaka pravila vrijede u pravom svijetu kao i u tako jednoj kompleksnoj simulaciji kao što je Dota 2. Pa, na primjer, postoji razni tako dinamični sustavi nalik na igre gdje se zapravo agenti imaju neke stupnjeve slobode koje se mogu kretati ili možda nekakve varijable koje mogu mijenjati da bi se postigao neki cilj, na primjer efikasnija raspodjela opterećenja naponske mreže, struje. To je vrlo spekulativno, ali svakako optimizacija prometa, čak bi možda pojam semafora prestao postojati. To je klasična tema. Ja bih rekao da svako radno mjesto koje AI makne je zapravo dobro da je maknuo, jer to je radno mjesto bilo očito suvišno. Ako smo dosegli razvoj tehnologije tako da nam nekakav, ajmo reći, trivijalan posao sada računalo rješava, onda te ljude koji više taj posao ne moraju rješavati možemo dati da rade neki pametniji posao. To se neće odjedanput dogoditi, jer to neće sad biti jedan algoritam ili jedno rješenje koje će sad odjedanput magično AI preuzeti svijet. To će pomalo se uvlačiti u pojedine industrije i olakšavati poslovanje u pojedinim industrijama i neće biti sigurno toliko revolucionarno kao parni stroj. Jer parni stroj je jedan izum, jedan stroj koji je odjedanput promijenio svijet. Ovo će biti blago, ali opet signifikantno. Pametan čovjek se toga ne bi trebao bojati. Iza toga ne leže moderni algoritmi strojnog učenja tipa neuronske mreže ili nekakva možda duboka stabla odlučivanja. Naprosto u gaming industriji nema toliko potreba od strane krajnjih korisnika da imaju toliko napredne umjetne protivnike. Razvojem tehnologije to će postati lagano mainstream kroz period od možda 5-10 godina i ja bih volio vidjeti da u nekoj novijoj igri izađe AI komponenta odmah u igri protiv koje možeš igrati, ali da je to na razini čovjeka. Jedan dosta tak tragičan primjer iz novije gaming povijesti, to je igra Civilization 6. Vjerojatno ni sami dizajneri igre nisu to mogli predvidjeti. Više vojne jedinice ne smiju biti jedna preko druge, nego se moraju razdvajati po poljima. Igrač to može i čovjekov mozak je sposoban igrati, ajmo reći, taj nekakav šah sa figurama na velikoj ploči, a kompjuteru je to dosta teško, odnosno bi taktika njegova u prijašnjim verzijama bila samo nagomilati vojsku na jedno polje i s tim jednim ogromnim nakupinom vojske ići okolo i prijetiti svima. Ta taktika više ne pali i kompjuter je sad primoran razmicati svoju vojsku okolo, a za to nije sposoban. Ni blizu na razini na kojoj je čovjek.
Pa zna biti iznimno teško s obzirom da je to ljudima potpuno nešto apstraktno, a i za neke čak i poznavatelje, ajmo reći, računarstva, to je relativno nova tehnologija. Očekujem da, kao što u Hrvatskoj sve kaska 5-10 godina, 15 za cijelim svijetom, a pogotovo u Sjedinim državama, da će to, kako se zove, kroz taj neki period doći na neki mainstream, da će se znati o čem se priča. Svi relevantni alati su open source, materijali za učenje su online besplatno dostupni. Naravno da je sada lakši pristup u to područje, međutim i dalje nije lagan. To nisu tako napredni sustavi koji bi igrali, ne znam, Dota 2, 5x5. Još, na primjer, neuronska mreža za prepoznavanje slike, odnosno automatsko kategoriziranje oglasa. Možeš sa mobilnim uređajem fotografirati bilo kakav objekt u bilo kojem okruženju i on ti ga smjesti automatski u njuškalovo kategorizacijsko stablo gdje bi trebao pripadati, koju kategoriju. Elementarna komponenta toga je neuronska mreža, duboka neuronska mreža koja se tu trenira kod nas. Radimo nadzor i puno eksperimenata, puno različitih varijanti oblika te neuronske mreže da bi postigli najbolju točnost.